U spomen 18. studenog 1991. kada je nakon 3 mjeseca slomljen otpor oko 1800 hrvatskih branitelja Vukovara, u tom se gradu nizom komemorativni program obilježava 20. obljetnica stradanja Vukovara i njegovih građana u Domovinskom ratu. Središnji program nazvan Hrabri ljudi otpočeo u dvorištu Vukovarske opće bolnice. U Vukovaru je naš reporter Zoran Vrbatović. Lijep pozdrav vama, kolegice, u studiju, svim gledateljima naše televizije, televizije Jadran iz prohladnog, sablasnog, danas tužnog, ali dostojanstvenog grada heroja Vukovara. Temperatura u ovim jutarnjim satima bila je negdje oko -5, sada je možda stupanj 2 toplije, ali još uvijek je u debelom minusu, magla, gotovo 20-30 metara se ne vidi. Jutros, znate i sami, u 10 sati onaj prigodni program je započeo, nastupila je Gabi Novak sa svojom pjesmom Hrabri ljudi. Jasno je bilo i to i naša klapa Svetog Jura i klapa HRM. Oni su otpjevali nekoliko pjesama i nakon onog svog hita Croatio iz duše te ljubim krenila je ta kilometarska kolona. Nekoliko godina dolazim ovdje u grad heroj Vukovar. Teško je reći da li je to kolona duga 3, 4, 5 kilometara, da li to ima 30 i 40, ako ne i više tisuća ljudi. Danas je, rekao sam već uvodu, dostojanstveno, tužno, ali je ujedno i gordo i ponosno biti i Hrvat i biti i Vukovarac. Vidjeli smo tu brojne udruge iz cijele Dalmacije, cijele Hrvatske, bili su naši neizostavni alkari, alkarski momci, naš slavodobitnik, vidjeli smo brojne načelnike općina, naše županije, ljudi iz cijele Hrvatske dolaze, diljem cijelog puta su mladi momci, sinoć i jutros iz svih osnovnih i srednjih vukovarskih škola uz sam rub pločnik postavili su svijeće, tu je jasno i cijeli državni vrh. I mislim da će oni, koliko imam informaciju, već popodne, ukoliko jasno dopuste ove vremenske prilike, bolje reći ne prilike, da će se uputiti čak i u Škabrnju, ali jasno moramo danas reći riječ dvije i o našem Škabrnji. Također današnja obljetnica je 20 godina od pada te naše općine u Ravnim Kotarima. Jučer također brojne događanja, no sve ćete to vidjeti u našem reportažnom zapisu. Dakle, u nedjelju u 20 sati i 30 minuta spremamo jednu specijalnu 50-minutnu reportažu i svakako vrijedi je pogledati. U najteža 3 mjeseca okupacije grada na bolnicu je palo između 500 i 700 granata na dan. U tragičnim trenucima okupacije u krugu bolnice je bilo 450 ranjenika i bolesnika te 5000 civila. Odvedeni su u logore diljem Srbije, mnogi su ubijeni, a 200 ranjenika je ekshumirano iz masovne grobnice na Ovčari. Sudbina 61 ranjenika odvedenog na Ovčaru do danas nije poznata. Evo kako se vukovarske žrtve prisjećaju Splićani, koji su ove godine na svojim prozorima uzduž Vukovarske ulice zapalili svijeće u sklopu akcije I u mom gradu Vukovar svijetli. Danas se obilježava pad Vukovara, grada heroja. Jeste već obilježili taj dan ili planirate? Već jesam, zapalio sam svijeće na Vukovarskoj ulici. Pa čujte, jesam na jedan način obilježila sam, eto, slušajući na radio i na jedan način obilježimo najviše u svome srcu. Eto što priznamo da je to jedan veliki dan za sve nas Hrvate i za pravednost koju trebamo se, je li tako, na jedan način dokazati cijelu svijetu svoju ispravnost, čistoću i pravednost, da smo se uistinu borili za sebe, za svoju Hrvatsku, za svoje tlo, da smo uistinu poseban narod. Obilježću paljenjem svijeća na Vukovarskoj. A u 5:30 je ovi, zapalit ćemo sviće, ja i moje unuci. I Škabrnja se sjeća svojih žrtava, pogubljenih i poginulih mještana i branitelja u velikoj srpskoj agresiji, koja je na to ravnokotarsko selo počela prije 20 godina u rano jutro u ponedjeljak 18. studenog 1991. Škabrnjani se s tugom sjećaju jutra kada su pripadnici okupatorske JNA i srpski paravojni postrojbi potpomognuti zrakoplovstvom, tenkovskim jedinicama i pješaštvom takozvanog Kninskog korpusa pod zapovjedništvom Ratka Mladića slomili otpor slabo naoružanih hrvatskih branitelja. Televizija Jadran donosi bolna svjedočanstva sudionika Škabrnske obrane. Taj narod naš napaćeni prosto se nije mogao odupriti njihovoj srbočetničkoj vojsci, odnosno njihovim napadima koji su se dešavali toga dana. Sa svih strana smo bili opkoljeni. Nije granate bilo jedna sekunda da nije padala. Tu smo bili prisutni svi škabrinski branitelji, odnosno u tom momentu. I nakon
dva sata otprilike te tragedije, došli su nam ovdje do sredine upravo sela gdje je najviše poginulo naših ljudi, odnosno djeca, žene koje su ispred tenkova tjerali zaštitu samih sebe su pravili, onda smo na kraju morali zaključiti, odnosno donijeli smo sa sobom jedinstvom da ne smijemo dalje dirati, boriti se iz tog razloga jedinoga, jer bi upropastili i ono što je moglo ostati živo, odnosno što se dobrim i pokazalo. U toku noći smo te strašne noći izvlačili sve naše stanovništvo koje smo mogli izvući dalje u selu od centra i po centru samom. Cijelu smo noć izvlačili na jedan puteljak kojega smo imali prolaz prema Galovcima, odnosno Svetom Petru. Pa ja ću navesti ovom prigodom samo primjer. Jedan, a takvih je bilo tisuće, našega svećenika, don Tomislava Sikirića, čovjeka koji je kao mlad svećenik došao u Škabrnju. Sve vrijeme rata je bio desna ruka meni kao zapovjedniku, čovjek koji se je toliko izlagao pogiblji, isto kao i ja, da bi toga dana, 18. skupio negdje oko 60 žena, staraca i djece i strpao ih u jedan podrum, mali podrum, u jednu ogromnu kuću koja je imala jedna mala vratašca i unutra je spremija. Ta kuća je na kraju srušena četnici i jugo vojska su je srušili do temelja, sve okolo su pobili, a svećenik je ostao 48 sati u tome podrumu. Nakon 48 sati, jednostavno, najmlađa beba je bila od 20 i nešto dana, on je izveo te ljude između četničkih i jugoslovenskih tenkova i izveo ih van i jednostavno provea. Kakvi su to bili dramatični dani, dramatični trenuci, da su toj bebi morali zatvarati usta sa vatom, gazom, a sve moguće. Znači, svi civili koji su bili stari, koji su im kašljali da se ne bi izdali, morali su im biti vezane marame na ustima i to. To je napravio jedan čovjek. Samo prvog dana napada u Škabrnji su poginula 43 civila. Ubijani su iz neposredne blizine hicima iz vatrenog oružja ili tupim predmetima, udarcima po glavi i hladnim oružjem. Neki su pred smrt mučenima sakrirani, neki su pregažani tenkom. Ukupno je poginulo 85 Škabrnjana, što je velika žrtva za Pitomo, Ravnokotarsko mjesto. Škabrnja je tada potpuno spaljena i uništena.